Dobar dan, dragi gledatelji, dobro nam došli u Svakodnevno. Danas smo vam opet pripremili zanimljive goste i sjajne priče. U prvom dijelu emisije bit ćemo humanitarni, a u drugom vas vodimo u šetnju Zagrebačkom županijom. Indomie, najbolje iz prirode. Okusi koje volimo u jednoj vrećici. Slasni i jednostavni za pripremu. U samo 3 minute. Doživite potpuni užitak uz Indomie. Indomie noodles. Napokon u Hrvatskoj. Naša draga prva gošća, gospođa Vesna Bojinović-Grubić, dopredsjednica Lions kluba Zrinjevac. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Kao što sam i rekla, bit ćemo humanitarni, podijelit ćemo s vama, dragi gledatelji, hvale vrijedne i plemenite akcije koje zapravo tijekom, eto, od, nažalost, zlog vremena poplava koje je zadesilo Gunju i okolna područja Županjske Posavine, zapravo Lions klub Zrinjevac nije ostao imun na sve što se događalo, pa ste zapravo velikim dijelom sve svoje aktivnosti humanitarne zapravo posvetili Gunji. Da, da, točno. Mi smo nakon te katastrofalne poplave koja je zadesila Slavoniju, odnosno Županjsku Posavinu, cijelu Lions godinu posvetili zapravo pomoći ovoj Gunji i krenuli smo sa akcijama. Vrlo brzo se ovaj Lions i Hrvatske su se uključili u tu akciju. I mladi Leo klubovi koji su među prvima se uključili. Nakon toga smo mi krenuli sa akcijom koja je bila u 11. mjesecu. Imali smo koncert u preporodnoj dvorani i sredstva su bila namijenjena za pomoć Gunji, ali na način da se tražilo određena kreativna ideja i pronašao se jedan klub koji se zove Klub kreativnih ideja Gunja. I tim sredstvima smo kupili beskontaktne kamere za snimanje. To kluba koji se inače bavi snimanjem filmova i okuplja mlade oko sebe. Tako da smo im dali sada određeni poticaj da nastave dalje. Da nastave svoj kreativni rad. I to je zapravo točno, najljepše, da, i najviše pomaže u okolnostima, da, u kojima se život još nije sasvim normalizirao. Pa i ljudi manje više na tom području zapravo ne žive onako kako su živjeli prije te katastrofalne poplave. Tako da ste zapravo odabrali sjajan način kako pomoći. Da, da. Da, isto tako uz kreativni klub Gunja zapravo ste odabrali isto tako i udrugu Zvjezdica, koja je zapravo udruga koja okuplja osobe s posebnim potrebama, dakle od najranije predškolske dobi pa sve do nakon škole, znači različite dobi. Da. I oni su isto tako zapravo u svom kreativnom radu, to su zapravo poludnevni boravci u kojima djeca i oni nešto odrasli, tineđeri recimo to tako, provode svoje vrijeme, pa ste nastojali i njima zapravo na neki način omogućiti što brži povratak u nekakav normalan život. Da, da, nastojali smo da se, da im se pomogne u normalizaciji života i udruga Zvjezdice koja se bavi pomoći osobama sa posebnim potrebama različitog uzrasta, zapravo na neki način koja brine o 4-satni boravak je tamo zamišljen, mm-hmm, za djecu iz okolnih sela. Ona se u njima brine na način da tamo ne samo da ih smjesti, nego da ih i podučava, da imaju određene radionice. I mi smo mislili da bi jedna određena pomoć njima u smislu toga da imaju i terapeutski učinak i da ima i ne samo prehrambeni, naravno, nego i onaj da s tim njima započne jutro, i da imaju osjećaj da brinu o nečemu, mi smo se odlučili da se ta pomoć iskaže u obliku kupnje 400 nesilica, uh-huh, sa adekvatnom hranom koja im je potrebna za određeno vremensko razdoblje. Tako da oni su se jako razveselili na tu ideju nadamo se da će doista se život početi tamo normalizirati, naravno ne samo sa ovom, nego sa svom drugom vrstom pomoći koja je tamo upućena. Naravno, sad kad smo već kod 400 nesilica koje zapravo
u tom području su jako lijepo dočekane iz čistog razloga što je riječ o selima i te kokice su zapravo tamo doma. Biće im lijepo i služit će eto i u prehrambene svrhe. Mi smo pripremili broj žiro računa na koji naši gledatelji mogu dati svoje donacije. Dakle, jedna koka nesilica stoji 4 kune. Ako sam ja dobro shvatila. Pa da, tako je. To je nabavljeno isto u Slavoniji, određenoj veterinarskoj stanici. I kao najbolji izbor i najbolje rješenje. Da se zapravo ta naša ideja... Da kokice ostanu doma. Tako je, da, i da se to realizira. I mi se nadamo da će to njima dati poticaja. Da će ujutro stvarno sa tim započeti dan. Već kako to zapravo je u prirodi tamo, ljudskoj. Mm-hmm. I okruženju u kojem se da, živi. Evo, dragi gledatelji, broj žiro računa imate u dnu vaših malih ekrana, možete prepisati. 4 kune možda nisu nekakav veliki iznos, ali od velike su pomoći stanovnicima Gunje, sasvim sigurno. U povodu upravo ove akcije večeras je jedno događanje, pa ćemo malo podijeliti o čemu se točno radi. Večeras naš klub, Lions klub Zrinjevac, koji je zapravo ženski klub, organizira 9. umjetničke zagrebačke medaljone. Zapravo radi se o prodaji slika i od akademskih slikara i grafičara. I neke su zapravo slike koje su radili naše članice. Uh-huh. Ali kluba. I ukrasi koje su izradili štićenici udruge Zvijezdice iz Gunje. Tako je, da. Njihove rukotvorine koje će tamo isto... biti ponuđene da bi se skupila određena sredstva. I predviđen je također jedan mali koncert stranih i domaćih evergreena u izvedbi gospođe Tereze Gabrić. Tako da očekujemo da će biti odaziv gostiju, da će se određena sredstva prikupiti i prodajom tih slika. I nadamo se da ćemo moći doprinijeti doista da se ta naša ideja i realizira. Da, s obzirom da ste cijelu godinu, Lions godinu, kako vi to zovete, posvetili Gunji, već ste se pobrinuli da se dobiju i računala, već ste se pobrinuli da se određene sportske aktivnosti nastave u Gunji. Pazili ste da se zaista onim najmlađima čim prije vrati normalan život. Da, točno. Mislim, gledali smo zapravo da se sa tim našim donacijama i tim našim humanitarnim radom zapravo stvara određena novostvorena vrijednost. I zapravo tu se pokazala solidarnost na djelu, ne samo u Hrvatskoj, nego i internacionalna, jer Lions klub, znači International Lions klub iz Amerike. Odakle je sve zapravo i krenulo, jel? Vi imate tamo nekakav krovni. Da, tamo je zapravo osnutak bio Lions klubova. Znači, fundacija Lions International je donirala u trenutku kad se dogodila ta katastrofalna poplava, $10,000 pomoći, urgentne, i nakon toga je tadašnja guvernerica, gospođa Nada Arbanas, je izrađen projekt sa timski i dobili smo $50,000. I sad je trebalo naravno razraditi način kako to na najbolji način. Kako usmjeriti zapravo taj novac i da on bude višestruko vrijedan. Točno, i zapravo razradila se ideja na način da se pomognu 4 škole, na način da se opreme kabineti, znači za informatiku, kemiju, fiziku, športske dvorane, i naravno opremljeni su, osim tih kabineta, opremljeni su i njihovi tamburaški orkestri. Oni tamo se bave zapravo tim slobodnim aktivnostima. I ti instrumenti su kupljeni, oni su čak nas tamo i dočekali kad je bilo to obilježavanje i dodjela tih sredstava na simboličan način su nas dočekali, i tako da smo imali priredno sam adekvatni program, i tako da doista se na neki način kroz te mlade vidi se da se život vraća. Naravno, mislim, što se tiče samih objekata, to će vjerojatno trebati još malo vremena. A da, treba vremena, ali s obzirom da se cijela Hrvatska uključila na, kako je znala i umjela, zapravo da se tim ljudima pomogne čim prije, evo i vi ste dali svoj obol i dajete ga još uvijek zapravo. Da. Ovo je samo jedna u nizu, pretpostavljam, akcija, jer Lions klub Zrinjevac će i dalje pomagati.
To nije sporno, jel da već imate nekakve? Da, zapravo mi provodimo nekoliko akcija, ne samo ove dvije koje smo mi spomenuli, nego kontinuirano se pripreme određene akcije i usmjerava se pomoć potrebitima, bilo da je to neko zatražio, obratio se nama za liječenje djece ili za neke druge potrebe ili Caritasu. Doista, mislim, nastojimo se uključiti koliko god moguće. Lionsi zapravo u svojoj osnovi imaju pomaganje slijepima. To je onako nekakav podatak koji ljudi malo znaju. Zapravo je Lions klub jedna prilična nepoznanica u narodu. Pa ćemo mi malo sad pokušati objasniti kakvo je udruženje, o kakvom je udruženju riječ. Pa to je naravno na neki način dobrovoljno udruživanje i sa preporukom. Naravno, ljudi koji žele i mogu pomagati drugim ljudima i stvar se sastoji u tome da se doista pomogne onima potrebitima i da se to prepozna. Ideja kod osnutka koja je bila prije gotovo 100 godina, znači to će biti 17. godine, će biti 100 godina osnutka Lionsa, to će se naravno i obilježiti. Bila ideja znači pomaganja slijepim osobama. Pa tako i Helen Keller je bila naravno isto u toj priči. Međutim, akcije i dobra djela su i druge vrste i na drugim naravno, područjima. Naravno, bitno je da su upravo dobra djela temelj ovog udruživanja i da zapravo iz razloga da se pomogne nekome u potrebi i postoji Lions klub i širi se zapravo i ima preporuka ako prebrzo počnete rasti da se onda bolje odvojite u dva kluba, jel' tako? Pa da. Da, to ste da vas što više, da vas što više može pomagati. Da, dobro ste se pripremili. Da, ovisi jedna optimalna veličina da klub može djelovati. Svakako, bilo i takvih slučajeva da ali u biti Lionsi su ovdje prisutni u Hrvatskoj sad će biti 25 godina. I prvi Lions klub osnovan je u Dubrovniku, Sveti Vlaho. Mislim da ćemo negdje na jesen u 10. mjesecu imati obljetnicu 25 godina i to je na neki način kontinuitet koji, mislim, razvili smo se tako da onda imamo i tu krovnu organizaciju, svoju distrikt koji treba imati. Dijelite se po distriktima. Da, kojim treba imati 1100-1200 članova da bi mogao se osnovati. Jel? I dakle, primate članove prema preporuci. To znači već postojeći članovi mogu preporučiti novog potencijalnog člana. Onda se sastoji odbori koji odobravaju ili ne odobravaju učlanjenje. Pa da, dobro ste informirani. Popilicite, tako da. Malo smo naučili da našim gledateljima pojasnimo što su Lionsi i tko su zapravo ljudi koji se udružuju u Lions klubove i pomažu ljudima koji su u potrebi. Ovo što radite za Gunju je zapravo uvijek imate nešto što vas vodi, što vam je nit vodilja i oko čega se zapravo sastajete, družite. To su naravno uz korisne stvari i lijepa druženja. Pa jesu, naravno postoji druženja, a mislim ima i nekoliko akcija u koje sudjeluju svi klubovi. To je Jedrima protiv droge, to je recimo već, mislim da je već i... To je onako na globalnoj razini. Da, na globalnoj razini za Hrvatsku i mislim da ta akcija isto daje dobre rezultate i ove godine vidim da je veliki interes da će biti negdje možda i desetak drugih zemalja uključeno prvi puta. Jednako tako i aktivni ste kad su u pitanju razne akcije protiv karcinoma dojke, protiv razno raznih oboljenja. Da, kad treba osvijestiti javnost, onda ste vi prvi. Da, mislim da smo bili u akcijama Sve za nju na samom početku smo bili uključeni i naravno i prošle godine smo imali jednu akciju i za jedan uređaj za liječenje raka prostate koji je bio namijenjen muškarcima. Tako nema veze što ste ženski Lions klub, dakle ne gledate kome je ta pomoć određena, bitno je da dođe u prave ruke. Da, tako je. Namijenjena je bila za muškarce. Da. Kako ste odlučili da baš Gunja bude cijelo ovo vrijeme u fokusu Lions kluba Zrinjevac? Pa iz razloga što smo vidjeli da normalizacija života treba malo vjetra u leđa još i na svim segmentima, ne samo kroz obnove i ove što se čini kroz ove kanale drugi, nego i u drugim segmentima koji su potrebni za normalizaciju života. Mislim, te male jedinke zapravo čine, jel?
ti klubovi, ono što tamo je poticano, što zapravo je neki sadržaj kojeg oni imaju tu nadgradnju, osim normalno ne svakodnevice svoje. Tako da smo vidjeli da doista ima razloga i normalno malo smo onda preko tog prvog našeg, ajmo reći, dijela prema studiju kreativnih ideja u Gunji, zapravo vidjeli smo i kroz njihove filmove koje su oni snimali, kako bi to sve skupa trebalo onda dalje ići. Tako da se nadamo da će i ova akcija biti uspješna. Hoće sigurno, to nije sporno i vjerujem sve ostale koje ćete poduzeti. Još ćemo jedan put pozvati ljude da večeras u 19.30 mogu doći i kupiti neke od umjetničkih slika, akademskih slikara i grafičara ili jednako tako rukotvorine i ukrase koje su izradili štićenici društva Zvijezdice iz Gunje. To su oni njihovi mali ručni radovi koje su oni mogli, opet zahvaljujući pomoći Lionsa i dobrih ljudi koji su im omogućili da imaju dalje svoj poludnevni boravak. Da. Što oni rade, što izrađuju? To su nekakve figurice, to su magneti su hladnjak. Ono što možete pritisnuti račun da ne pobjegne. A, da. To su različite oslikavanja tog tipa, radovi od vune i tako raznih oslikavanja. Ima nekih i tako zgodnih ideja od papira i tako. Da, za ovih 400 kokica nesilice zapravo ne treba jako puno novca. Ako prikupite više, vi opet znate što ćete s njima. Da, pa naravno, da. Imate li nešto već kao ideju? Pa imamo, ostatak sredstava će biti namijenjen za Caritas u Kninu i neke druge još akcije. Evo to, smo već tako doneli neke naše zaključke u tom smjeru. Članarina je nešto što je normalno kod članova Lions kluba i ta članarina isto tako odlazi u dobre ruke. Ona se isto zapravo koristi kao sredstva koja u hitnim situacijama negdje korisno završe. Da, članarinom se mi zapravo financiramo, to je nekako inicijalno financiranje. U svakom slučaju, početak recimo, kao ideja, svake godine se ona mora platiti i iz toga zatvaramo dio svojih akcija. Naravno, ali onda se mora organizirati nešto i osmisliti određeni program da se zatvori cijela financijska konstrukcija. Naravno. Da. A koliko se često vi sastajete i donosite ovakve sjajne zamisli zapravo? Da. Mi se sastajemo dva puta u mjesecu, zapravo prvog i trećeg mjeseca. To je definirano i moramo poslovati po zakonu o udrugama. I naravno, vode se zapisnici, ima statut, način glasovanja i tako. I za svaku od ovih akcija naravno trebate izdvojiti svoje vrijeme, jer sve to jest puno obijanja vrata, telefoniranja, razgovaranja s ljudima. Sve ste ovo morali zapravo ipak organizirati. A s obzirom da to radite često, moram vas pitati kako nađete vrijeme za sve to. Zapravo se suština sastoji u tome da smo svi mi dio za cjelinu. Što je zapravo i slogan našeg ovogodišnjeg guvernera. Sastoji se u tome da zapravo svakoj Lions godini imate određenu osobu koja je predsjednik. I ta osoba zapravo najviše doprinosi. To je zapravo jedan motor te godine. Da, motor te godine. I to je dobro jer se onda zapravo dosta date u tome. I ove godine je naša predsjednica gospođa Hečimović. Ona je zapravo dosta dala se na toj realizaciji i na ideji zapravo toj za pomoć udrugu Zvijezdice. I zapravo se sastoji u tome, znači, da na taj način, kako se ta stalna jedna izmjena, onda dođu nove ideje i mislim nekakva špica snage koja onda to odradi u sve obaveze koje čovjek naravno ima. Vi ste zapravo sročili i hijerarhiju unutar Lionsa na način da se nikad ne uljuljkate, nego da uvijek imate zapravo taj jedan motor svjež koji onda kreira nove akcije, nove aktivnosti i tražite stalno ljude koji su u potrebi kojima ćete pomoći. Da, tako. Tako nekako to funkcionira. Da, tako, da. Dobro, to je zapravo vrlo lijepo. Nadam se da ćete nastaviti i dalje, da će Lions klub, kako vam je ono, zapravo pozdrav je služimo. Da, je li tako? Služimo, da. Visu. Tako se i pozdravljate. Tako se pozdravljamo, da. To je zamišljeno zapravo da se kroz svoj humanitarni rad pomogne drugim ljudima. I sve je zapravo unutar Lions kluba Zrinjevac, kao i ostalih naravno Lions klubova i Lionsa kao organizacije, upravo na tom temelju posloženo. Hvala vam najljepša što ste bili naša gošća i vas, dragi gledatelji, pozivamo da još
jedan put da u 19.30 navratite, pogledate imali nešto što vam se dopada i za što biste mogli izdvojiti određen iznos, a on će, evo, Lionsi obećavaju, Lionsice zapravo, ovo je ženski Lions klub Zrinjevac, obećaje da će otići sav prikupljeni novac u prave ruke i da će od njega biti više struke koristi. Hvala vam. Hvala. Mi ćemo se malo odmoriti, a potom vas vodimo u šetnju Zagrebačkom županijom. Slomljena krila letira, nisu kao ti, nisu kao ja. Mi možemo letjeti i bez svojih tijela koja kao ljuske leže ispod nas. Mala pauza do ponovnog susreta. Ali ima nešto opojno u tuzi koju osjećam. Tvoje riječi upijam ko zrak. Upamtit ću lice tvoje, znam ga bolje nego svoje. Da nikada ne zaboravim. Hajde reci mi, utjeha mi budi, obećaj mi, ovo nije oproštaj, samo mala pauza. Indomi, najbolje iz prirode. Okusi koje volimo u jednoj vrećici. Slasni i jednostavni za pripremu. U samo 3 minute. Doživite potpuni užitak uz Indomi. Indomi noodles. Napokon u Hrvatskoj. Hrvatski proizvod za skladan dom. Prepoznatljiva kvaliteta. Jedinstven dizajn. I trajno zadovoljni klijenti.
za toplinu svakog doma. Grading namještaj. Domaće svježe mlijeko, kako bi se reklo direktno iz mliječne žljezde, može se kupiti na mljekomatu postavljenom u prolazu zgrade pored tržnice na Savici. Puni se mlijekom s poljoprivrednog gospodarstva obitelji Mužinić kod Svetog Ivana Zeline. Zlatko, Ankica i njihovo četvoro djece četvrta su generacija koja se bavi proizvodnjom mlijeka i dnevno ga proizvedu oko 3000 litara, a inače su kooperanti Dukata. Naša obitelj ima na svom gospodarstvu oko 400 grla, a krava je trenutno oko 140. Znači imamo dosta veliku dnevnu proizvodnju mlijeka i obrađujemo negdje oko do 150 hektara zemlje za svoje krave, za svoje biti blago. Šesti je to mljekomat što ga sufinanciranjem Zagrebačke županije otvaraju članovi mljekarsko-stočarske zadruge Proizvodi sela, koja ima 11 članova, na čijim se farmama dnevno proizvede oko 12.000 litara mlijeka. Dio te proizvodnje putem mljekomata, koji su opremljeni za prodaju svježeg sira te drugih mliječnih proizvoda, dostupan je od prošle godine direktnom prodajom bez posrednika i Zagrepčanima, te u Zaprešiću i Velikoj Gorici. Grad Zagreb je milijonski grad, on godišnje troši preko 50 milijuna litara mlijeka. Mi na ovih naših 15 mljekomata koje imamo u planu, godišnje ćemo ponuditi oko 2,5 milijuna litara, tako da ovaj proizvod sigurno ima kupce i sigurno da ima prostora i za nove. Dapače, zadruga će uskoro zaposliti i 3 nova radnika. Litra mlijeka je 6 kuna, svi zadovoljni pa i kupci. Joj, to je iznenađenje, to je fantastična stvar. A velika stvar, sam ja prije kupovali u Zaprođu, da tamo su već zatvorili i sad sam opet tu. Ja, za mene je to kvaliteta, ja ne znam. Ja sam od starih dana kad smo bili kao djeca, unosili su po kućama mlijeko. Pa sad je to isto velika stvar domaće mlijeko pit, ovo je sve prerada. Nabavu mljekomata koji košta oko 120.000 kuna, Zagrebačka županija sufinancira s 40%, a župan Kožić napominje kako je to i svojevrsni odgovor na kvote koje su ukinute za mlijeko u Europskoj uniji, što će za Hrvatsku najvjerojatnije značiti poplavu jeftinijeg mlijeka iz drugih zemalja članica te propast mnogih malih ovdašnjih mljekara ako se neće udruživati. Ja sam to rekao da, meni se čini da prije svega na velikom tržištu, a tržište Europskoj unije preko 500 milijuna stanovnika, mogu opstati samo oni koji su dobro organizirani, prije svega oni koji imaju kvalitetan proizvod. A ja mislim da na ovakav način je jedno i drugo ispunjeno i da će evo onda time moći opstati na tom tržištu. Kožić je ujedno pozvao poljoprivredne proizvođače da se što više okrenu pripremi projekata za sredstva EU fondova, jer domaća komponenta, kaže, u svim projektima i programima je sve manja i bez tih sredstava izvana bit će teško opstati. A sve ono što nismo čuli u prilogu vezano uz mljekomate i još sve ono što je novo u odjelu poljoprivrede Zagrebačke županije, reći će nam pročelnica Upravnog odjela za poljoprivredu, ruralni razvitak i šumarstvo Zagrebačke županije, gospođa Gordana Županec. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Čuli smo lijepe novitete o mljekomatima diljem županije, OPG-ima koji su se uključili u ovu sjajnu priču kako bi građani dobivali svježe i pravo mlijeko, a županija je dala sve što je mogla dati da se zapravo ova akcija proširi ovako velikom snagom. Pa evo tako je. Naime, još 2013. godine, kada pratite jedno vrijeme tu opće poljoprivredu, ruralni razvitak, sve se događa. Trebamo biti spremni brzo reagirati na promjene na tržištu. Zatim to je bilo pristupanje u Europsku uniju.
svjesni svih nekih, nazovimo to opasnosti, odnosno problema s kojima će se naši poljoprivrednici susresti, pokušali smo da preduhitrimo neke, na neki način ono što je bilo nama u mogućnosti kao Zagrebačkoj županiji. Vjerujem da smo upravo s pravim mjerama krenuli u pravo vrijeme, odnosno da su i naši poljoprivredni proizvođači prepoznali da u županiji imaju jednog velikog partnera. Tako smo i krenuli s tim mljekomatima od 2013. godine, znači kao modelom sufinanciranja 40% od vrijednosti jednog mljekomata, a maksimalno do 80.000 kuna po jednom mljekomatu. Znači to su poljoprivredna gospodarstva mogu ostvariti kao vid potpore prilikom kupnje mljekomata, odnosno kao način izravne prodaje svježeg mlijeka. I naravno da su obiteljska poljoprivredna gospodarstva jedva dočekala ovakvu jednu potporu i pohrlili zapravo u ovu priču. Pa možemo reći da jednim dijelom da. Znači, poljoprivredna gospodarstva koje su u tome vidjela ili prepoznala svoju priliku i mogućnost na taj način kao izravne prodaje svog svježeg mlijeka su ušla, možemo reći, u taj jedan novi korak prodaje, izravne prodaje mlijeka na poljoprivrednom gospodarstvu. Znači, moramo znati i to da sva proizvodnja, znači ne možemo sad govoriti da ćemo imati mi stotine mljekomata u gradu Zagrebu i da će to postati sada jedan model rješenja za sva obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Dakle, to moramo i to odmah uvidjeti. Znači, postoje ti neki određeni kapaciteti, postoji i upravo zahtjevi i potrebe naših potrošača. Znači, da oni ovim vidom mi stvarno želimo na neki način sačuvati proizvodnju. Dakle, za one gledatelje koji ne znaju što je poljoprivreda, ja bih vrlo rado da svaki od naših poljoprivrednih gospodarstava koji ima mljekomat postavljen na području grada Zagreba, da upravo taj kupac, taj potrošač, ja ne volim često reći potrošač, ja bih to rekla kupac koji uživa u tome, odnosno... Jer to zaista jest tako, da. Da, to je doista tako. S obzirom tako da tržište obiluje razno raznim pakiranim mlijekima, ovo je zaista nešto što je izravno onako s okusom mlijeka, s mirisom mlijeka i sve ono što mlijeko treba imati. Tako je. Čisti užitak zapravo i vjerujem da su, s obzirom na broj postavljenih mljekomata, bili ste na terenu, vidjeli ste kako reagiraju građani Zagreba. Pa evo, ja mogu reći da sad dolazim s jednog mljekomata gdje sam imala priliku gledati sam pristup građanina, kako pristupa to mlijeku, čak komentari, pa uglavnom ljudi reagiraju pozitivno. Ono što moramo biti svjesni da, dakle, mladi, možemo reći mladi koji se pojavljaju kao prvi put kao potrošač nekog svježeg mlijeka, puno bolje reagiraju od onih koji su navikli i znaju što je to pravo domaće mlijeko. Pravo domaće mlijeko, da. Jeste vi kušali? Jesam. I zadovoljni ste? Ja sam prezadovoljna. Mm-hmm. S obzirom da je riječ o strogo kontroliranom proizvodu, da se on u mljekomatu čuva zapravo po svim onim pravilima kako mora biti, zapravo nema brige. Boce su unutra, ubacite kovanice i kupite svježe domaće mlijeko. Tako je. Sjajna zapravo priča. I ne moraju, mogu i svoju bocu. Mogu donijeti i vlastitu bocu, ali vidjela sam da na nekim mljekomativa piše boca je gratis ako kupite mlijeko, tako da... Dobro, možda se i oni povode nekim akcijama, ali eto, kažem da... Različite su opcije u svakom slučaju. Možete ponijeti svoju bocu, natočiti si domaće pravo mlijeko, bijelo koje ima sve one sastavne dijelove koje mora imati, pa i skorup kad ga zakuhate i tako te stvari. Inače je Zagrebačka županija sjajan partner poljoprivrednicima i ljudima koji se bave poljoprivredom i kroz različite poticaje mimo ovih za mljekomate koje smo već spomenuli i trenutno su zapravo na snazi neki natječaji. Tako je, naime, mi imamo odluku o mjerama potpora u poljoprivredi, ruralnom razvitku i šumarstvu od 2013. godine do 2015. Znači, sukladno zakonu o mjerama potpore i prilikom pristupanja Europskoj uniji, mi smo te potpore morali kao takve prijaviti i prema pravilima koje je odredio zakon. Mi smo tu gledali da na svaki mogući način zaštitimo
ja bih rekla, zaštitimo već postojeću proizvodnju, da ne dozvolimo da ono što još ima poljoprivrede, da nestane netragom. A situacija nije baš sjajna, to znamo i čitamo po medijima svaki dan, tako da je zapravo vrlo lijepo što je Zagrebačka županija odlučila pomoći onima koji posluju i potruditi se da opstanu svi zajedno radići. Tako da svako ko želi živjeti od rada u poljoprivredi, na neki način već prvo može dobiti mogućnost korištenja sredstava Zagrebačke županije. Znači, uvjet je osnovni da se nalazi u upisniku poljoprivrednih gospodarstva na području Zagrebačke županije. Od toga se polazi. Postoje nekoliko, ja bih rekla, skupina ili desetak glavnih mjera koje imaju neke i podmjere. Ono što je najčešće na neki način traženo, odnosno gdje ljudi poljoprivredna gospodarstva završavaju neku svoju investiciju, a imaju vlastita sredstva u obrtu, jer moramo biti svjesni da danas ostvariti kredit za veliku investiciju u poljoprivrednoj proizvodnji, da vas banka teže, dakle financijske institucije teže prate, da vas ne žele pratiti, možemo i tako reći da su to abnormalno teški uvjeti. Gledali smo da složimo mjere potpore na koji način. Dakle, ako neko poljoprivredno gospodarstvo ima dio nešto vlastiti obrtnih sredstava i želi, možemo reći, završiti tu svoju neku investiciju, bilo u povrćarstvu, u voćarstvu, vinogradarstvu, vinarstvu, u ekološkoj proizvodnji, da dobije mogućnost ostvarivanja prava potpora od Zagrebačke županije. Tako za te sve, dakle, modernizaciju, kako mi kažemo, ili konkurentnost poljoprivrednih gospodarstva, mogu se prijaviti. U našoj odlici su jasno definirani prihvatljivi troškovi. Ja ću ih probati na neki način skupno izraziti, jer bi dugo trebalo mi više. Naravno, dok sve nabrojite, sigurno bi vam trebalo nešto više vremena nego što ga imamo. Tako je. To je znači od podizanja nasada, znači uređenje mikroakumulacija, govorimo o voćarstvu, znači sve što je potrebno da bi se jedan nasad podigao, pa sve do prerade, na primjer, voća i opreme potrebne za pripremu voća ili povrća za tržište. Znači, od podizanja zaštićenih prostora, adaptacije koje su namijenjene povrćarskoj proizvodnji, pa preradi povrća, opremi potrebno za preradu povrća ili skladištenje itd. da bi ona bila na tržištu, pa dio mjera u stočarstvu gdje su i ostali ovi mljekomati, pa isto tako i u vinogradarstvu i vinarstvu. Znači, osnovni uvjet je 40% od vrijednosti ulaganja, znači minimalni trošak 30.000 kuna bez PDV-a, i ostvarite pravo na potporu 40% od vrijednosti investicije, maksimalno 80.000 kuna. Godišnje po svim mjerama poljoprivredno gospodarstvo može ostvariti pravo na 100.000 kuna. Ako se radi o mladom poljoprivredniku, znači do 40 godina starosti i za to s čime se bavi, ima adekvatno obrazovanje, u tom slučaju taj se iznos potpore povećava na 50% vrijednosti ulaganja. Međutim, ukoliko ste ekološki proizvođač, a za sve ove sektore koje sam nabrojila, vaša vrijednost povrata je 55% od vrijednosti ulaganja, a maksimalno 100.000 kuna. Znači, možemo reći da smo na sve mislili, pokušali smo sve to ujediniti, što imamo u Zagrebačkoj županiji i kako to još na neki način dati potporu za opstanak te proizvodnje na poljoprivredno gospodarstvo. Ostalo još imamo premije osiguranja, kompenzacije otežanih uvjeta gospodarenja za naša najudaljenija mjesta, odnosno gdje želimo sačuvati i svako grlo stoke i svaku obitelj. Znači, mi ne samo da radimo potpore u poljoprivredi, mi na neki način s tim potporama dajemo ili pokušavamo zadržati i ta poljoprivredna gospodarstva da se bave s tom proizvodnjom. Ali i da mladi ostanu i opstanu zapravo u svom domicilnom mjestu, da ne isele, ne ostave svoju sredinu zapravo, jer tamo mogu evo raditi uz sjajnog partnera u Zagrebačkoj županiji. Je, svakako, ali postoji još niz problema. Znači, mi moramo biti svjesni da nije to sve tako idealno i da to, nažalost, da može županija riješiti, vjerujte mi, već bi riješila. Sasvim sigurno da bi, ali koliko može i koliko je zapravo u mogućnosti, postoji određen iznos sredstava koja su namijenjena u te svrhe i one se raspoređuju što je pravilnije i poštenije moguće. To je zapravo, uvijek. To je uvijek. To je uvijek i to mora biti tako. Sve počinje upisnikom, dakle, onda se na upisnik javljaju zainteresirani, apliciraju zapravo na natječaj. Natječaj je otvoren do utroška proračunskih sredstava, odnosno do 15. studenog.
Znači još uvijek stignete na web stranicama Zagrebačke županije, sve lijepo piše, za što, kome, ili se mogu se i javiti. U svakom slučaju. Da. Inače, situacija u poljoprivredi, zapravo unutar Zagrebačke županije, kakva je trenutno po vašoj procjeni? S obzirom da obilazite i hodate po terenu i vidite sve, sami ste rekli da pazite na svako grlo, na svakog zapravo poljoprivrednika koji se time bavi, da ga nastojite spasiti, sačuvati, potaknuti. Pa možemo reći da se borimo da očuvamo proizvodnju. Znači, mi ne možemo spasiti. Znači, strategije poljoprivrede se naravno, trebala donijeti negdje drugdje. Naravno, nemate ni čarobni štapić, niti ste sve mogući, ali ste prilično uviđavni i spremni na suradnju kad su u pitanju ovakve stvari. To je uvijek. I to ćemo i biti dalje, da spremno probamo održati, odnosno zadržati, ja bih se rekli, postojeću proizvodnju. Da, u zadnjih nekoliko godina je li velik pad u ulaganjima, zapravo u poslovanju poljoprivrednih? Obiteljski poljoprivredna gospodarstva su zapravo jedna nova kategorija, jel? Nismo do prije nekoliko godina imali tu kategoriju, ali su ljudi se bavili što stočarstvom, što voćarstvom, povrtlarstvom. Dakle, bilo je prije šire i usitnjenije. Dakle, sada je na neki način, možemo reći, ostalo nešto srednje. Znači, sitno je polako nestalo, sitna proizvodnja. Mm-hmm. Znači, nestale su ti vidovi udruživanja koji su rješavali upravo one skroz, skroz male, što ja kažem. One male koji su proizvodili viškove. Mm-hmm. Ostalo je jedan dio srednjih koji je na neki način tu sada stekao do određene granice, ali i dalje postoji želja za širenjem ili, možemo reći, poboljšanjem toga što ima. Međutim, moramo biti svjesni da postoji određeni preveliki rizik i u što poljoprivredna gospodarstva teže ulaze jer nemaju određenu sigurnost. A smatram da postoje instrumenti koji bi mogli na neki način sigurnost barem dijelom tim našim za otkup proizvoda, ne, osigurati. Zapravo garantirati na neki način. Nešto što je izvan županije treba da, tu da, da, postaviti. Nije, tu nadilazi se zapravo vaše nekako mogućnosti, odnosno postoje neke druge institucije koje bi zapravo trebale riješiti te elementarne probleme, pa bi onda i ovdje i vi bili učinkovitiji zapravo u cijeloj ovoj priči. U svakom slučaju, ne samo to, jer ja sam jednom pročitala da je poljoprivreda bogatstvo jedne nacije. Svaka zemlja može to jedino nazvati vlastitim bogatstvom. Na time sam, sve se kaže. Da, sve je rečeno, istina. Vi dajete sve od sebe. Koje kulture su zapravo nama na području Zagrebačke županije? Sad će nam se nekako, čini mi se, približiti i ono vrijeme jagoda. S jagodama smo jako dobri, jel da? S jagodama smo jako dobri, znači to su većinom poljoprivredna gospodarstva koje sebi na taj način osiguravaju dodatni izvor prihoda. S jagodama smo dobri, s jabukama smo dobri, s vinom da ne pričam. S mlijekom smo između peti u Hrvatskoj. Med, sir, znači možemo reći da smo, ne možemo baš reći da uvijek smo u prvih pet u Hrvatskoj. Uh-huh. Nas jako puno spašava grad Zagreb, odnosno tržište grada Zagreba. I mislim da bi to svi skupa trebali jako dobro prepoznati. I oni koji kupuju te proizvode i oni koji proizvode. Znači, znatno sporije poljoprivreda opada u Zagrebačkoj županiji nego u ostalim dijelovima Republike Hrvatske, jer nas spašava grad Zagreb. Iako je najteže proizvoditi u Zagrebačkoj županiji, jer imate, u odnosu, ima još i Krapinsko-zagorska i Varaždinska, jako usitnjene posjede, što vam znatno utežava da se vi ozbiljnije bavite nekom proizvodnjom. Sasvim sigurno, ali barem tržište blizu, pa onda nekako se ubrzava evo taj dio transporta i sličnih stvari koji, ako ste dislocirani, odnosi velik dio kolača u cijeloj ovoj priči. Ono što smo ostavili i sačuvali kao šlag na kraju je zapravo natječaj koji je u tijeku do konca travnja, natječaj za najuzorniju ženu Zagrebačke županije. Moramo se toga dotaknuti. O kakvom je natječaju riječ? Dakle, 2000. godine Zagrebačke županije krenuo izbor najuzornije seoske žene.
taj izbor se do danas, znači do 2014. odnosno sad do 2015. proširio na cijelu Republiku Hrvatsku, kada se uoči Svjetskog dana seoske žene koje se slavi i obilježava u listopadu svake godine, bira najuzornija seoska žena. I obično županija iz koje je prošlogodišnja najuzornija je županija domaćin, tako je ove godine Vukovarsko-srijemska županija domaćin. Do sada nismo organizirali izbor najuzornije seoske žene za Zagrebačku županiju, međutim, od ove godine smo to krenuli jer se događalo da na završnom... Jer ste obilazeći vidjeli koliko zapravo uzornih žena imamo u Zagrebačkoj županiji. Ne samo u Zagrebačkoj, nego u Hrvatskoj, se desilo da imamo preveliku grupu na državnom izboru. Da ne može pobijediti onoliki broj koliko to zaslužuje zapravo. Stoga smo ove godine ovim načinom krenuli i na izbor najuzornije seoske žene za Zagrebačku županiju za 2015. godine. Ja pozivam da se prijave sve uzorne seoske žene, odnosno one su sve uzorne. A sad ćemo morati malo o kriterijima. Morat ćemo barem neke, mi smo to probali onako, znači da je u dobi između 25 i 65 godina, da je... A prilično elastična granica, dobro. Je, tako je. Da je, naravno, ima hrvatsko državljanstvo, da li da ima neku proizvodnju. Da se ipak sela tiče, jel? Da je ipak... Dobro, danas na selu imamo svašta. Mislim, da li je to, da li se bavi poljoprivrednom proizvodnjom, pa se s tim još bavi nekim kulturno-umjetničkim radom. Da li ona možda piše pjesme, ali živi u seoskom prostoru. Dakle, imamo tu neku slobodu, ali mora dolaziti, naravno, sa seoskog prostora. Dovoljno da ispuni prijavu. Datum rođenja, mjesto življenja, čime se bavi. Znači mali upitnik. Mali upitnik, na temelju toga će jedan ocjenjivački sud izaći na teren, posjetiti te naše kandidatkinje za izbor uzorne seoske žene za Zagrebačku županiju. I one će morati zapravo oduševiti taj žiri, što neće biti nimalo teško. Neće. Jer one su sve uzorne. Jer su sve uzorne i zapravo sve osvajaju. To su samo nijanse. Tu su u pitanju nijanse i ovdje će zapravo stručni sud imati jako, jako težak zadatak. Kako stojimo s prijavama? Evo, za sad imamo dvije prijavljene kandidatkinje. Dvije prijavljene kandidatkinje. Pa ja mislim da možemo bolje. Možemo bolje, nadam se da nas slušaju, ali sad vam je vrijeme velikih radova, tako da sumnjam da nas u ovo vrijeme potencijalne kandidatkinje prate. Da, birat će se dakle najuzornija seoska žena, ali i dvije pratilje, jel tako? Koje ne moraju biti ništa manje dobre i uzorne, sasvim sigurno. Ovo je novitet, te dvije prijave zapravo su možda samo otvorile vrata ili prozor na hrupiće, one znate kako to kod nas biva, da, kod nas to kampanjski, onako negdje pred kraj. Kako će onda stručni žiri, kad se sve prijave na kraju, kako će stručni žiri uspjeti sve obići? Pa do 28. se prijave, nakon toga imamo vremena da obiđemo. Da, to znači da će stručni sud malo uživati posjećujući uzorne seoske žene koje će im tamo kuhati, nastojati ih zapravo osvojiti, fascinirati. Onda stručni sud piše nekakve svoje bilješke, tako je, fotografira, pretpostavljam. Moramo na temelju nečega to ocijeniti. Da, i je li ima onda priredba na kraju, kako će završiti cijeli izbor? Pa na kraju još tome ćemo vidjeti naknadno, na koji način ćemo napraviti baš sam izbor sam i izbor. Uručiti zapravo priznanja. Tako je. Ali nekako sam očekivala da ćete reći da ste zatrpani prijavama. Mislim da bi supruzi zapravo bili oni koji trebaju prijaviti svoje bolje polovice. Dakle, imala sam i taj upit, da li može neko nekog drugog prijaviti? Ja sam rekla slobodno. Dakle, možete, nema izgovora. Da, ali samo ne znam kako će to pojasniti kad dođemo mi. Kad dođe stručni ocjenjivački sud, treba to, da, treba gospođa biti doma, možda po mogućnosti. Po mogućnosti. Da. Zagrebačka županija, dakle, priprema i stalno je na terenu i sa ljudima koji se bave proizvodnjom u poljoprivredi, šumarstvu, jel tako? Imate nekakve planove, nešto što biste željeli podijeliti s nama? Imamo još jedan natječaj koji je trenutačno isto aktualan. Upravo ovih dana je završilo, dakle, prvi natječaj za mjere za prijavu sredstava
na fondove Europske unije. Aha. Gdje Zagrebačka županija sufinancira projektnu tehničku dokumentaciju. Dakle, to su poslovni planovi, investicijske studije, da li su to geodetski, ta projektno-tehnička dokumentacija, također gdje se može ostvariti jedan vid iznosa potpore. Znači, to sam podnositelj prijave na program ruralnog razvoja 2014-2020. On može to i od fondova tražiti, ali određeno trenutku određene investicije, kad vi vidite natječaj i pravilnik na koje se prijavljate, vam je bolje uzeti sredstava županije i ostvariti prostora za neki drugi iznos od sredstva Europske unije. Pa prilikom i ovom prilikom možda svi oni koji se prijavlja, znamo da ih je bilo u Zagrebačkoj županiji, da možda iskoriste i ovaj vid potpore kojim županija kao tako omogućuje da iskoriste dio tih sredstava. To je maksimalan iznos do 75.000 kuna po svim tim tri stavkama. Ali u svakom slučaju zapravo vrlo je mudro svakome ko se bavi bilo kojim oblikom poljoprivrede posjetiti stranice Zagrebačke županije i baciti pogled na odjel za poljoprivredu, jer tamo piše lijepo sve, ne možete zakasniti, onda sve imate vrlo pregledno, lijepo je izlistano, dakle mogu se i javiti vama u odjel. Tako je, uvijek, dapače. Tamo su i kontakt telefoni, javljaju li se, koristili zapravo? Pa javljaju se, u zadnje vrijeme više ljudi komuniciraju mailom, to moram priznati, ali... Znači malo smo napredovali s ovim suvremenim tehnologijama, tako da... Tako je, imate li svakakvih pitanja, kažem pa pitanja nikada nisu glupa i uvijek i dolaze nam i ljudi sa nekim novim idejama, znači i to čak poštujemo i tu se znaju vrlo i žustre rasprave događati i izrode se neki novi projekti. Ali sve u onom interesu naših poljoprivrednih proizvođača, mako oni bili. Naravno, rekli ste da ima različitih pitanja. Pretpostavljam da su uglavnom pitanja vezana za poticaje i ostvarivanje nekih poticaja. Pa i to je nekako, čini mi se, da ljudima najbliže srcu, jer im treba nekakav oslonac u poslu u kojem se zbilja teško radi. Ne mora biti uvijek potice. Znači, imate vi i drugih pitanja. Kako proizvod svoj, što bliže približiti tržištu. Znači, kako ga plasirati. Tako je. Znači, mi ne bojimo se samo tih potpora. Nisu samo poljoprivrednici oni koji traže potpore. Oni su i oni koji na neki način gledaju tu partnera. Žele biti u inovativni, naravno. Tako je. I žele znači, plasirati. I to se događa. I što je najbitnije, sve više mladih dolazi. Koji želi se baviti tom proizvodnjom. Ja im nekad skidam kapu. O da, treba im skinuti kapu i treba zapravo nagraditi svaku volju i želju za ostankom i opstankom u poslu vezanom uz poljoprivredu, jer teška su vremena. Tako. Čini mi se nekako sad ovako dok mi razgovaramo da su zapravo sretni oni ljudi koji unutar Zagrebačke županije rade ovaj posao, jer imaju zaista partnera na kojeg mogu računati. Pa imam, ja sam imala priliku ovak privatno otići u drugu županiju, nekako seosko, na proputovanju kroz drugu županiju. Čisto da usporedite, da malo vidite kako zapravo... Privatno i onda slučajno vi pitate da li, kakve vi potpore stavite. Pa oni komentiraju, obično bio komentar, pa jedno Zagrebačka jako dobro to dijeli. Aha, da, dakle to se već i pročulo. Znači, čini pročulo se. Da vas bije dobar glas. Da. U svakom slučaju mi skidamo kapu još jedanput svim ljudima koji se bave poljoprivredom i koji uspješno plasiraju svoje proizvode na tržište koji im je srećom blizu. A vama zahvaljujemo što ste odličan partner takvima koji se teško bore i nadam se da će uspjeti i opstati. Hvala vam lijepa što ste bili naša gošća. Molim. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Vidimo se već sutra u 16.30. Doviđenja. Indomie. Najbolje iz prirode. Okusi koje volimo u jednoj vrećici. Slasni i jednostavni za pripremu. U samo 3 minute. Doživite potpuni užitak uz Indomie. Indomie Noodles. Napokon u Hrvatskoj.